I toliko od plaže. Uz vodu naravno puše i vrlo, vrlo je ugodno. Međutim, mi smo došli iz Irske godinu dana, tako da smo bijeli ko u skladu sa mjestom gdje živimo. Tako da ćemo se tu pržiti na plaži nikako. Malo smo se samo smočili i to je to. Gibamo. Šta gibamo, traži sladoleda. Čudno cvijeće. Zatvoreno. I na plaži se uglavnom nalazi lokalno stanovništvo, sve Francuzi, sad ja ne znam da li su svi ovdje iz ovog područja ili su turisti, ali uglavnom Francuzi sve odbrojuju. Auti su francuske registracije, dobro. I interesantno je da su sve ovo apartmani za iznajmljivanje. Tako da, vrlo dobro za one koji žele uživati tu na suncu. I to se znaju da apartman. I ovo je Beach Hotel, Sunrise Beach Hotel. I još ovdje je apartmančića, što manjih što većih. I uz vodu, iako je tih 37 stupnjeva, nije uopće prevruće, jer puše malo. Međutim, sunce svejedno drži, jako je. Tako da, se može izgoriti, naravno. Neki tipovi koji vole puno prženje na suncu, izležavanje na pjesku ili na bilo kakvoj vrsti plaže. Da. Drvo je čudno. Tako da nama nije do baš puno pečenja i prženja na suncu. Volimo više u hladu sjediti, djuckat nešto malo onako hladno, tako, grickat nešto i meditirati, jeli? Ali ne se prčiti na suncu. Tako da, toliko plaže za danas ukratko. Tih 10-15 minuta je bilo sasvim dovoljno. Malo mjesto, vrlo malo mjesto. I tu te directions desno. Šato je gore. Tamo gdje svi. Dorijen. Sad ne desne, ja mislim tamo, jer ovdje nema... Tamo je parking. Gdje je parking? Tamo. Će li se oni maknut? Stopno da je šijalo.
crkve. Da li je moguće da ono iz nekog razloga ne može proći? Tamo je obavezan smjer, može, mora proći. Trešnje. Trešnje. Rajčice. Koke. Idemo ravno ili? Možda idemo desno za njih, jer tamo je opet zavadnjeno. Da, jer jednostavno može i ne može se. Tu je nekakvo cvijeće, to znaš da je tu cvijeće. Da, da je nekakvo plavina. Ne znam, nemaš kao. Da. Ali može biti da imaju turisti, da imaju sve rentakare, pa onda sve francuska registracija možeš da. Da, točno. Sad stvar, gdje mi možemo... Parkirati. Da. Negdje u plavu. Pa nije strašno ako ga pustilo na suncu, nego... Ispred ovog smo možda. Jer je tu ispred ovog. Ne. Nema mjesta, da misliš da ima mjesta da... Tu.